Ja sam Lok Šobra i slikar iz Dubrovnika. Bavim se slikarstvom. Izražena fan arta Marka.com. Što bi rekli? Odnos i kusno sa slikara, prirencera. Donose nas ponovno na isti status iz kojega proizlazi da u stvari je... Ima. Da se u stvari događa to da je... da moramo biti ono svojstveno svoji i jedino se voditi ka onom nesvakidašnjem intuitivnom, odnosno onome što je došlo slučajno, recimo intuicija danas i ono, iznenađenjima, danas ne vode nikakva pravila, niti politička, niti čak i kulturna, ni nikakva ostala pravila, da radimo ono što treba raditi. Mislim da je inače kulturna scena cijele Hrvatske zasićena. Ja sam bio, ovo bih htio naglasiti da sam u dva navrata dao za HDLU Dubrovnik, za članstvo, međutim u Flori su rekli da nisam imao javnih izložbi. Međutim, moje sve izložbe, svih 15 izložbi su bile na javnim mjestima, što znači da kakav je odnos danas društava, udruga, udruženja i HDLU-a Zagreb isto, koji je jako, jako dobar, ali ima svoje anomalije i svoje nedostatke velike. Isto bi naglasio za HUL-u Split koji je jako dobar, koji je čak bolji meni među najboljima, jer je onako svojstven sebi, svojstven dat duše, kako bi vam rekao, prisanje ljudima. Mentalitet ljudi u Dubrovniku i Splitu se ne može mjeriti. Može u nekim krajnostima, kad je to bilo prije rata ili ne znam, kad je to bilo... Kad smo gledali naše malo misto, recimo i Roka Prča i Anđu i doktora Luiđe, eto, to vam je, mislim, to su ona mala mjesta koja nas vuču od djetinjstva, od ribanja, od povezane zajedno sa onim, sa tim kreativnim radom. Tako sam ja imao. A sad, eto, ja objavljam na fan arta Marka.com. Ne bi se hvalio, da bi samo iznio nekoliko ključnih ovih mišljenja o kustosima. Uloga kustosa je isto toliko značajna koliko je značajna uloga umjetnika ili slikara ili dizajnera ili ne znam. Danas ljudi izbacuju svega iz svašćina. Recimo, jako mi se sviđa one jednostavnosti kao što su dizajn stolice koja je negdje u prostoru stavljena na pod, a u stvari visi u tom prostoru u zraku. Takve ideje vjerojatno ću napraviti u Rebitar studiju i već sam radio s kamerom i tako dalje, da do instalacije koje sam već radio sa staklom i željezom, isto ovdje u Dvorani vizija, to je bilo na pasivni promatrač, tako da imamo milijardu mogućnosti samo da me proživi, adio, da me proživi taj gig. Eto, ovo je izdruž voliku, da sad tu sam objavio šest radova, četiri su podijeli da hvala narta Marka Komu, sa Vladom Deliću pokloniti. Mislim, nije toliko bitan taj uspjeh u radu koliko briga i odnos u društvu spram svojima, spram prijateljima,
spram svojima, spram prijateljima, spram, spram ne znam, društvu uopće, društvu. I na kraju bi, da ne dulje puno, da ne dulje puno, onaj, dohodi nam nova godina, dohodi mi, nadam se, novo članstvo u Hulu Splitu, ako ne bude, neću odustati više od nikakvog članstva druženja, nego ću na kraju ja, ovaj, nego ću na kraju ja osnovati kakvu udrugu, to će se dogoditi. I mislim da bi to bilo za mene i za moj uži krug prijatelja koji djeluje ovdje u Dubrovniku, i u cijeloj Hrvatskoj šire u svijetu, to udruženje koje bi osnovao bi bilo i globalnog karaktera, tako da posjetioci Dubrovniku, izložba bi se radila u Dubrovniku i vjera da je eventom i imao bi svoj statut i sve tako. Mislim da ću to i napraviti. Čuo sam jučer, hvala, eto, to bi bilo sve.